Sam na udaljenom otoku, bez hrane, bez pomoći. Svuda oko mene su bili morski psi. Jedan cilj, uloviti dovoljno životinja da preživim. Doslovno sam upravo izgubio svoje koplje i ova pustolovina preživljavanja počinje upravo sada. Juhu, 7 kasnije, brate! Upravo su nas izbacili na ovom otoku u sred ničega i ovdje ćemo preživljavati. Nemamo hrane na ovoj misiji, imamo samo malo vode i nemamo gdje spavati. Cilj je vidjeti mogu li uloviti životinje s 3 različita oružja kako bih pobjegao s ovog otoka. Tek tada mogu koristiti ovaj telefon, pozvati pomoć da dođu po mene i spase me. Imam samo malo vode tamo gore da me održi. Ovo je sva voda koju imamo, ovdje nam je sva oprema za snimanje, dečki ovdje jedu, ovdje su sva naša oružja. Imamo naše peraje za ronjenje i mali prijenosni štednjak. To je otprilike to. Sad vam želim pokazati oružje koje sam odabrao za prvi dan. Ovo ovdje, dečki, je moja podvodna puška. Ovo će definitivno biti najlakše oružje u ovom izazovu. Možemo odmah zapljivati s obale i vidjeti možemo li uloviti neku hranu. Vjerojatno je sad otprilike podne, tako da imamo još 4 ili 5 sati dok ne padne noć. I onda moramo smisliti gdje ćemo dovraga spavat na ovom otoku. Nemam pojma hoće li tamo biti velike ribe, jastoga, morskih pasa. Želim vidjeti možemo li smisliti gdje ćemo dovraga spavat na ovom otoku. I ako postoji bilo kakva, pretpostavljam, prirodna struktura koju možemo iskoristiti, izgraditi sklonište ili možda pronaći neku vrstu vode, ostavit ću opremu, počet ćemo istraživati, imamo našu mačetu. Ovo će nam omogućiti da prikupimo neku vrstu drva. Ili možda ako pronađemo neke životinje u pličaku, uz obalu ili nešto slično, moći ćemo ih uhvatiti. Čovječe, pogledaj ovaj otok. Uzmimo nekoliko ovih. Pogledaj to. Samo ih malo posisaj. Ima malo školjke unutra. Ali čovječe, to je dobro. Ta stvar je čudovište. Hajde da je pojedemo. Ne znam zašto je ta bila kisela. Ta nije bila baš dobra. Zeksu energija skoči do neba nakon što pojede 500 tih stvari. Ono što ribe zapravo rade je, kad plima počne dolaziti, dolaze na ove stijene i hrane se svim tim vitičnacima. Dakle, kad plima malo naraste, to će biti dobra prilika za nas da počnemo loviti i vidimo možemo li riješiti prvo oružje u izazovu. Da, doslovno se smrzavam sada. Trebamo da sunce izađe. Obećavam vam, ne pišem po sebi, ali osjećaj je tako prokleto dobar. Čovječe, previše informacija. Ovdje gore ima malo voća, vidiš, ovaj kaktus ovdje. Zapravo, možeš pojesti ovo voće. Pogledaj sok koji izlazi iz njega. O moj Bože, vanjski dio ne smiješ jesti jer ima ove sitne bodlje koje ti se zabiju u kožu. Stisnemo ga, trebali bismo moći većinu toga staviti u usta, a da ne pokupimo bodlice. To je tako dobro. Okusom malo podsjeća na zmajevo voće, samo što je malo kiselije. Sada, dečki, stvarno želim vidjeti mogu li u sljedećih nekoliko dana nabaviti dobru morsku hranu. Mislim na veliku ribu, jastoge, lignje. Ništa nije sigurno. Mali, pusti otoče, samo smo ja i vi ovdje da vidimo možemo li uloviti vlastitu hranu. Dobro, idemo. Ako sada ne uspijem uloviti ništa s ovom podvodnom puškom, bit ćemo u nevolji, to je sigurno. Plivamo ravno s otoka, nemam pojma šta ovdje mogu očekivati. Idemo. U redu, to neću jesti, nema šanse, idemo odavde.
Da mala, pogledaj boje ove koaljne pastrve sada. U redu, počet ćemo čistiti ovu ribu. Ovo će nam biti večera. U redu, uzmemo našu koaljnu pastrvu. Ovo je kao mačeta koja se koristi za sječu drveća, a ne za filetiranje ribe. Ali meso se doslovno još uvijek miče i ja ću samo početi rezati uz tu kost, povlačeći nož, možete ga čuti kako struže po kosti, nastavljam dalje. I onda ću samo odrezati ravno s leđa repa. To je prekrasan file koraljne pastrve. Praktički nisam ostavio ni malo mesa na ovoj kosturu, pa ćemo to staviti sa strane i imamo naša 2 komada. Upravo sam ga ispustio u pijesak. Sada. Svaka životinja je drugačija, dečki. Ribe imaju krvnu liniju različite veličine koja prolazi kroz sredinu mesa, a ova ovdje praktički uopće nema krvnu liniju. A ta krvna linija obično daje mesu metalni okus i zato se mnoge ribe smatraju lošima za jelo. Neki ljudi smatraju ove ribe najboljima za jelo u oceanu, tako da jedva čekam probati. Imamo hranu za prvi dan, prijatelju. Sutra prelazimo samo na teže oružje, idemo direktno po meso. Stavio sam kožu prema dolje, prvo ću pustiti da se malo kuha, a onda ću je okrenut. Vidiš kako meso polako počinje mijenjati boju. Kak se vidi? Zbog ovoga to radimo, čovječe. Riba se kuha. Ovdje gore, zalazak sunca daje poseban ugođaj. Izgleda da je skoro spremna. Pogledaj tu boju. Možeš vidjeti da se doslovno raspada. Izgleda kao meso jastoga. Pogledaj to, baš tamo. Koraljna pastrva. Prokleto, nevjerojatno. Ovo je naš obrok s našim prvim oružjem, dečki. Sutra ujutro je novi dan i imamo još 2 oružja koje moramo isprobati. Nešto je posebno u tome kad si sam na otoku. Wow. Osjećam se povezan s Bogom upravo sada, dečki. Znate da za ovo živimo. Baby offshore tales. Idemo! Imamo morskog psa na pličaku ovdje. Nekoliko velikih morskih pasa baš ovdje. Vidite ga, pogledajte ga ovdje. To je ludo, čovječe. Oni mogu namirisati stare riblje ostatke. Idealno bi bilo da ga nahranim iz ruke. Ali mislim da neće doći ovdje. Pogledaj ga spreman, evo ga dolazi po to. To je ludo, čovječe. To je stvarno nevjerojatno. Na zalasku sunca morski psi kruže uz obalu. Doslovno hrani morske pse iz ruke u valovima uz obalu. A sutra ujutro ću roniti tamo vani i loviti svoju ribu. Plivam do obale s njom. Nije baš najpametnija stvar za napraviti. Na planetu Zemlji sunce zalazi. Ostalo nam je još malo svjetla. Pripremam se za noć koja je pred nama, a onda sutra ujutro idemo opet. Prijatelju, novo oružje, nove životinje, nove avanture i nadamo se da ćemo napokon vidjeti malo plavog neba. Ovo je tako dobro, to će držati komarce podalje i malo me ugrijati večeras. Nisam imao vremena napraviti bilo kakvo sklonište i mislim da mi stvarno ni ne treba. Vrijeme izgleda prilično dobro. Imamo naš ruksak ovdje sa svim našim stvarima, ali ono što možemo napraviti je zapravo ga napuniti zrakom. Praktički imate kao mali krevet tu. Sunce zalazi na horizontu. Maknut ću svoju prljavu glavu iz kadra. Eto ga. Uhuhu! Da, baby, još jedan ludi dan i sutra idemo opet. Potpuno novo oružje, nove životinje, nove avanture. Što se tiče spavanja na pijesku, dečki, radio sam to puno puta. Uvijek se čini udobno otprilike 2 sata, a nakon toga kralježnica mi otkaže. Brate, doslovno sam gotov. Prijatelju, ispruži je kao mačku i bit ću spreman, prijatelju. Imamo još samo oko 10 minuta. Dok ne padne potpuni mrak. Ako se dogodi nešto ludo tijekom noći, svakako ću ti javiti. Ali vidimo se sutra rano ujutro za drugi dan i stvari će postati puno luđe. Vidimo se tada. Dobro jutro svima. Morao sam malo zaplivat ujutro da skidem sav taj pijesak sa sebe, ekipa. Sinoć je postalo jako hladno u sred noći. Hej, doslovno sam se smrzavao. Imao sam samo tu majicu na sebi. Probudio sam se u jednom od najluđih dana ikad. Čovječe, trenutno mi je kralježnica malo iskrivljena. Vjerojatno bi se mogao sakriti u sjenima dičepa, ali tako sam sretan, čovječe. Jer imamo vedro nebo i danas vani izgleda kristalno čisto. Cilj za danas je vidjeti možemo li odraditi preostala 2 oružja. Idemo se vratiti natrag u kamp.
bum. Dakle, vjerojatno imamo vode samo do tamo. Toliko vode imamo. Praktički nemam drugi način za skupljanje vode na ovom otoku, nema prirodnog izvora vode, niti išta slično. Kad ovo potrošimo, gotovi smo. Što se događa rano ujutro, dečki? Sve životinje su jako aktivne. Obično sitna riba izlazi na površinu, a svi veliki ribe su u blizini. Mislim da će to biti savršena prilika za nas da vidimo možemo li uloviti neku vrstu hrane. Uzet ćemo ručnu koplje, odmah otići s ovog otoka i vidjeti možemo li uloviti nešto za doručak da započnemo ovaj dan. Koji vrag, španjolska skuša upravo mi je uzela koplje. Nemam ga više, sada su posuda morski psi. Morski psi dolaze, osjetio sam komešanje, koža mi je nestala. Dečki, ta stvar je upravo pobjegla. Trebao sam imati to pričvršćeno za kovut za pojas. Nisam mislio da ću vidjeti veliku španjolsku skuš u plitkoj vodi. Što? Oh, no. Ne mogu vjerovati da plivam natrag do obale bez oružja. O moj Bože. Doslovno sam upravo izgubio svoje koplje. Što se upravo dogodilo, brate? Tražio sam recimo pastrve ili zubace, kao da su zapeli u pličaku. I onda su naišle te velike španjolske skuše, dvije njih. I namjestio sam ih ovim ručnim kopljem i razmišljao sam kao, vjerovatno mogu pogoditi ovaj smrtonosni pogodak, ispružio sam ruku i bum, koplje ga je samo probilo, ali očito ga je pogodilo samo u tijelo i riba je samo pobjegla. Brate, pokušavao sam plivati za njom, osjećao sam se kao Ian Thorpe, možda s padobranom iza sebe. Nisam mogao, prijatelju, uvatiti psa. Upravo sam izgubio naše oružje, dečki, o ne. Čim sam upucao tu ribu, vidjeli ste kako su svi morski psi počeli dolaziti. Osjetili su komešanje. Bilo je morskih pasa svuda oko mene. Pokazivao sam im srednji prst. Dečki, što vi? Najgore u svemu tome je što nosim ovu stvar ovdje. A ovo je ono što zovemo kolut za pojas. I to je zapravo rola koja ima dodatnu strunu baš za takve situacije. Problem je bio što nisam očekivao da ću vidjeti prokletu ogromnu španjolsku skušu u 3 metra vode. Ne mogu vjerovat da se to upravo dogodilo, brate. Ja ću to uračunati, dečki. Javite mi u komentarima, mislite li da to trebamo
računati ili ne. Inače, nikad neću otići s ovog otoka, dečki. Skoro sam morao na rekonstrukciju ramena nakon što sam plivao za tom stvari. Ali ako se pitate što će biti s tom ribom, moja pretpostavka je da sam je pogodio. Ona je pobjegla, a onda bi je morski psi jednostavno rastrgali na komadiće. Mogu vam odmah pokazati treće i posljednje oružje i vjerojatno moje najdraže oružje od svih, dečki. Ovo je zapravo podvodni luk i strela. Samo ga stavite ravno ovdje u rupu, napunite ga i spremni ste za dobru zabavu. Bibo! Stvar je tako luda, čovječe. Stiže podvodni luk i strijela. Moramo ponovno podići razinu testosterona nakon što smo potrošili 800 kJ jureći za tim španjolskom skušom. Dajte joj dobar stari zalogaj. Okus oceana, mali dečki. Razmišljam trebam li sada izaći, jer znam da ima puno morskih pasa uokolo, ali znate i sami, moramo izaći van. Stiže luk i strijela, kragu, idemo, ajmo! Mislim da je ovaj luk i strijela teži nego što izgleda. To je bilo puno teže nego što izgleda s tim lukom i strijelom. Misija neuspješna, nisam pronašao koplje, nisam uspio uloviti ribu. Ono što sada mislim je da se mora malo opustiti. Iscrpljen sam, moram nešto popiti. Prokleto teško s tim lukom i strijelom. Samo sam gađao u prazno. Vjerojatno je sada oko podneva, ali idealno bi bilo da imamo neku hranu prije nego što sunce zađe večeras, dečki. Jer mi je ostalo otprilike toliko vode u našoj boci za vodu. I ne želim ostati ovdje ako ne moram. Pogledajte ovo ovdje. Ovo je mrtvi rak koji je izbačen na obalu. Mali komadić raka, to nije bilo lijepo. To je prilično dobar pogled. Tako da možete vidjeti gdje smo ronili duž ove obale upravo ovdje, a to je plaža na kojoj smo plivali. Idemo dalje. Izgleda da ujeti sada postaju nudi. Vjetar je stao, možete vidjeti da je plima dosta narasla. Voda tamo izgleda kristalno čista. Gotovo sam ostao bez vode, imam još samo malo, pokušavam sačuvati što više mogu. Dečki, ovo nam je zadnja prilika da završimo s ovim posljednjim oružjem i maknemo se odavde. Držimo fige da uspijemo uloviti neku životinju lukom i strijelom. Dobro, idemo ravno tamo, luk i strijela, idemo!
Da, ideja je... weapon. No! Woo! Yeah, baby. To je ukusna. O moj Bože, to je bilo nevjerojatno tamo vane. Danas sam se mučio, to je sigurno. Ali ipak smo ulovili nešto ribe. Ja imam ovu prekrasnu malu iverku koju sam ulovio kopljem. Vidjeli ste kako se samo kretao po pijesku. A ulovili smo i ovog malog bakalara ovdje, ali bit će izvrstan na vatri. Vidjeli ste one ogromne španjolske ribe koje su prolazile. Vidio sam nekoliko njih. Povukao sam svoju harpun i pomislio, trebamo i to učiniti. Onda sam pomislio, ma ne mogu izgubiti dva oružja u jednom danu. To bi bilo baš loše. Brate, zašto uvijek vidim najbolje ribe kad imam najgore oružje? Čovječe, uspjeli smo. Možda nije ogromna, dečki, ali barem smo nešto ulovili, kao i ja, nije veliko. Toliko smo sretni što smo jučer dobro jeli, dečki. Jer sam sad tako gladan, nisam ništa jeo cijeli dan. Mogao bi pojesti i vola. Sad ćemo samo brzo počistiti ove stvari i riješiti ih se svih. U redu, riješili smo se svih glava i iznutrica, to nam ne treba, ostalo nam je samo tijelo, puno mesa. Učinit ću isto s iverkom, samo što su ove iverke praktički samo meso. Kad su mladi, zapravo imaju oči s obje strane glave, a kako stare, jedno oko se premješta, tako da su oba oka na istoj strani glave. Leže u pijesku i koriste svoja velika široka usta, te jednostavno usisavaju plijen. Odrezat ću mu glavu, maknuti je odavde, prijatelju. Imat ćemo dvije ribe spremne za tavu. Samo da ih odmah stavim, slušaj kako cvrči, prijatelju. Da, ove ribe možda nisu ogromne, ali to je 100% pobjeda. Imamo ribu na tavi. Kakva je situacija s njom sada? Sve. Vjerovatno se kuha već dobrih 15 minuta. Trenutno možete vidjeti da ima prilično dobru boju. Mislim da je spremna, zar ne? Stavit ćemo je ovdje dolje. Mislim da bismo trebali početi s ovom iverkom. Pogledaj meso koje se odvaja od te ribe. Dobro, hajde da probamo. To je tako dobro, čovječe. Možemo doslovno samo izvući njihov kostur ovako. Riješit ga se, a druga strana je samo meso. Ajmo probati ovaj bakalar, dečki, da vidimo kakav je bakalar. Meso izgleda prilično dobro. Hajde da probamo.
Wow, ovo je stvarno dobro. Mislim da je Iverak najbolji, dečki. Definitivno malo bolji od bakalara. Dobar posao, izazov je završen. Možete doći po mene sada, idemo! Sunce zalazi iza horizonta i moj prijevoz je stigao. Uspjeli smo. 1 otok, 3 različita oružja. Vrijeme je da odemo odavde. Ne zaboravite lajkati i pretplatiti se, a vidimo se u sljedećoj divljoj avanturi.